loše svjetlo. Večer svima. Evo nakon trotjedne, čak ja mislim malo i veće pauze, vratile smo se nakon godišnjeg, odmorne kao i nešto slično i krećemo. Od večeras nešto malo drugačije, nova pozadina, novi prostor. Iza nas je naše Sljeme. Evo, Sljeme. Gledajte ga. I naša Dubrava. I moja biljka koja nije prava, jer kod mene prave biljke ne završavaju dobro. Od večeras nešto malo drugačije. Uz vaše pjesme predstavit ćemo po jednog pjesnika, ajmo reći svjetskog književnika. Za večeras smo odabrali Tagora. Nekako mi je on pao na pamet i evo, vidjeli smo u isto vrijeme da je njegov 7. kolovoza bio dan kada je preminuo, a ujedno je to bio i rođendan maestru i čovjeku koji je neki dan otišao, Rajku Dujmiću. Po ovom trenutku Lima, neka ti je gore mir i sreća i nastavi pjevat sa svima onima koji su otišli tamo negdje gdje je sigurno bolje. Znači, kao što sam rekla, krećemo malo drugčije. Svaka jedna. Ajde. Tagor. Čini mi se da sam te morao voljeti na bezbroj načina, bezbroj puta. U životu nakon života, u dobu nakon doba, zauvijek. Moje opčinjeno srce je napravilo i iznova stvorilo ogrlicu pjesama. Primi je kao dar i nosi oko vrata na svoje različite načine, u životu nakon života, u dobu nakon doba, zauvijek. Kada čujem stare priče o ljubavi, to je stoljećima stara bol. Ta stara priča o razdvojenosti ili zajedničkom životu, kao što uvijek gledam iznova u prošlost, na kraju uvijek ti iskrsneš prekrivač sjaja polarne zvijezde koja isijava kroz tamu vremena. Postaješ simbol onoga što se pamti zauvijek. Ti i ja plutamo na ovom mlazu koji dolazi iz izvora, srca vremena ljubavi jednog prema drugom. Igrali smo uz milijun drugih ljubavnika, dijeleći istu, stidljivu dragost zbog sastanka. Iste potresne suze rastanka. Stara ljubav, ali u obliku koji se rađa i rađa uvijek iznova. Danas je ta sila pred tvojim nogama, pronašavši svoj kraj u tebi. Ljubav čovjeka svih vremena, prošlosti i vječnosti. Univerzalna sreća, univerzalna tuga, univerzalni život. Sjećanja na sve ljubavi spajaju se s ovom našom ljubavlju i pjesme svih pjesnika, prošlosti i vječnosti. Varnesa Manov nema na čemu, bitno je da ste uspjeli. Nažalost, niti je sunce, niti je mjesec, odsjaje lampe u prozoru. Ne te. Koje? A, lustera. Možda je upala ventilator, mama, jer ćemo usahnuti. Nećemo. Ljubica, prozor je otvoren. Nije. Je. Preslabo. Onda nemoj dalje, jer će na mačka pobjeći. Moja zvijezda. Maestral se provukao mazno kroz grane landera, donio miris i šapat. Pogledaj gore u ljetnoj noći, valovi šume, to šapuće more. Pogledaj gore na nebu 1000 zvijezda, nebeske krijesnice trepere svijetle zovu. Pogledaj dobro gore, jedna zvijezda posebno treperi, pozdravlja, kao da veli: volim te, mila, gdje god bila, budi mi dobro, to si ti, dragi, zvijezdo moja, topla je svjetlost tvoja.
Bravo. Hana, daj odgovori Evi. Napiši. Slava, dobro večer svima, naravno, još jednom sad od mene. Slava, jedva sam izvukla iz sindikalnih majci i nagovorila da se, jel te, presvuče, ali ovo nije frizura. Nemoj mi dirat kosu. Ovo je remen od šlafroka ili ti ga kućnog ogrtača, koji je tako omotan jer se nakon toga dobije lijepa frizura. Žao mi je, usred termina ste mi od 24 sata koji treba proći da to skinem. Pa... Čekaj, rekli smo da podsjeća na gospođu Timošenko. To je mama rekla. Ne, suprug i ja smo to zaključili. Samo mama je to rekla. Ne, suprug i ja. Ne, nije suprug. Da, moj suprug i ja. Ne, da bi ti htjela. Sad ona misli da zna šta smo mi pričali dok je ona spavala. Možeš misliti. Nisu bili doma dok se ne spavala. Ne danas. Nevenka Kovačević. Izlazak tvoje zvijezde naslučujem. I noćas me misao na tebe prožima u glavi. Prilaziš mi neosjetno. U zvijezdanom nebu se zrcali tvoje lice. Iz nebeskih zdjela piješ kišnicu, dok me s lustera zasipaju snopovi svjetla. Izlazak tvoje zvijezde naslučujem. Ruku u ruci, gdje topla energija ljubavi našim dodirima pljušti. Čujem te u vjetru. Ponavlja se ljubav. Treba se samo uplesti u zvijezde koje ti noćas okružuju lice. Sretno dijete. Prvi put sa nama gospođa Marija Preložnjak. Sretno dijete. Ma što to znači? Kada mu nakon slatkiša kažeš pa sve si dobio, daj ne plaći. A kad drugi roditelji samo cigarete kupe, djeca u zagrlje lete i viču tata, tata je došao, a mi se trudimo baš sve im dati i mislimo da će cijeniti znati. Ma kakvi. Pa se čudimo što su takvi. Od djece disati ne možemo, stalno nam po glavi skaču, siročad u Africi toliko ne plaću. Mama, daj mi žvaku, ja ću pljunut žvaku čim mi daš i tražit ću bombon. Daj joj bombon i opet se ljuti, ti si mama krmača, ja sam htjela žuti, sad bi jedno jaje i malo soka iz plave čaše, ali plava čaša hoće svi. I ne mogu se dogovoriti tko će prvi, a na kraju se sok po zidu proli. A jadna mama gleda na sat i da napokon dođe mrak moli. Mama, ja bi sad malo krumpira. Ugrijaj mi, a joj, to mi nije fino. Idem gledat crtić, napravi kokice i ugasi svjetlo da nam bude kino. To napravim, pa na hodnik ode, vrati se i kaže, ali ja nisam dobila vode. Igračke stoje, niko se ne igra, crtić upaljen, nikoga ne gleda. Kokice se ohladile kao i krumpiri, nitko ih ne jede. Vodu ne pije, tražila je da neće, ah čini se da u životu moje djece nema sreće. Sinoć sam čula ovu pjesmu na večeri poezije Dili Golibera i upoznala gospođu Mariju. Tako nekako to ide kod nas mama, dok su djeca mala, a i kada nisu. Mama, daj mi vode, jer je baš legla. Hana, naravno. Luka Foro. Nemoj mi zamjeriti. Nemoj mi zamjeriti što sam odustao od mladenačkih ideja. Više ti volim da budem sam. Gužva me guši. Sjena je moj najbolji prijatelj, jedino me ona razumije, moju tamu i noćne more što ih sanjam često. Gušim se u dimu cigareta i bocom jeftinog smeća. Nemoj zamjeriti što sam digo ruke od života. I ti bi tako bila da si osjetila kako se živi pod psiho-diktaturom. Umjesto tebe ja patim za oboje. Lijepo vas je vidjeti opet. Moram priznat da ste mi poprilično falili. Mario Lovreković Lovra. Primalja. Pojačaj me malo. Hvala, Eva. Ćao, direktore. Znači, Mario Lovreković Lovra. Primalja.
Lista posljednjih želja svodi se na samo jednu želju. Htio bih pogledati oči primalje koja me porodila. Što je vidjela izvlačivši me iz savršeno stvorene maternice. Htio bih pogledati te oči i čitati o sebi. Kada je točno nastupila smrt? Odmah pri porodu ili je primalja uspjela previti maleno truplo i privit ga na majčine grudi? Nakon što je to mrtvo dijete otvorilo svoje oči, kakve su bile zjenice? Je li tuga još uvijek bila slijepa ili je progledala tek kada je otac došao po dijete u rodilište? Je li zapravo došao? Tko je primalji kupio cvijeće i zahvalio se na novorođenoj tami? Htio bih pogledati te oči, čitati o sebi, pronaći groblje na kojem snivam, probudit se iz mrtvih i donijeti joj buket iz kojeg će pročitat istinu, onome što je prva vidjela u mojim očima, izvlačivši me iz maternice. Bravo, Lovra. Bravo, Lovra. To samo ti možeš. Hera, tiho. Poeziju čitamo, curo. Boris Simeoni. Život živi nas. Kada otvoriš vrata života i u njega uđeš, plovidba je započela. Ti si novi život koji živi tebe. Nisu ljubavi bitne kao ni oblutak do oblutka. Život je naš fatum, naše postanje. Sudbina nas vodi morem. Životna lađa kroz bure i oluje prolazi univerzumom. To je bit svega. Ljubav je samo bogatstvo koje imamo, prah što nudi nam slast. Tuge ponekad ima, sve to oseka i plima. U oku nema, tebi drago, mogla da se i dva života kao jedan vode nas dalje. Kada vječnost prođe, ako prođe, postojat će i dalje u beskonačnosti ljepote. Boris nije ovdje, ali naravno da možeš dobiti knjigu, mislim da ti je i poslana. Vernesa Manov. Od tišine jače je samo voljeti. Koračaš tiše od preglasne tišine. Koračaš tiho i pitaš me da li još čujem tvoje koračanje. Bojiš se mog odgovora, bojim ga se i ja. Tišina je preglasna opet kao inat oboma. A koraci, o njima već treba da se šuti. Slušaj umjesto žamora riječi ptice u krošnji. Ne umiru ptice pjevajući već odlazeći jeca prohujali juni. Bezglavo se voljeti, zaboravljajući u zanosu da ne mogu jedno drugom, uzdrhtali treptaj da kao dokaz daju ovom sparnom junskom danu. Jače to je samo od tišine koja jezdi kada nismo skupa mi. Ljubav je posvuda, moć je i bit je data samo zagrljaju. Sve ostale kamene okolnosti nebitne su u svom puknutom trajanju. Ljubav ne pita zašto. Sama je sebi svrha. Užurbani smo na tragu u traganju, oni sjede mirno, vole se. Mir je u primaknutom tabanu. Bez želje da se ide nekud, ostaje se tu, gdje ljubav je istaknuta, gdje ljubav zbog bliskosti odiše kroz krošnje podasvud. Bravo. Ne želim da se sjećam. Gordana Pirel Zejnalagić. Nikada nemoj da me pitaš jer sjećanja jako bole. Ne odričem se ja prošlosti i uspomene, prate more. Nemoj nikada da me pitaš, odgovor će skriven biti. Srce pati, duša vrišti, zar je tako moralo biti? Od naše kuće nigdje ništa, sem zgarišta do temelja, sin pronađe par šarafa od svog prvog krevetića.
Vučemo ga mi za ruku, kako podnijeti dječju muku. Nek ide, sve ide do vraga, nek se ja samo živa glava. Nekad mirisalo sve na cvijeće, sad na barut te nesreće. Zaboravit ću sve, baš sve, ali ljubav prema zemlji nikad ne. To ništa. Ensar Bukarić. S tim da ćemo od ovaj puta se obvezati, osim u iznimnim situacijama. Ma daj neku drugu da pročitam, koju je već bila, nije bitno. Točno. Od ovaj puta ćemo trajati točno sat vremena. Znači što se pošalje u točno 60 minuta. Eventualno ćemo se po dogovoru kako će ići hladnije, kako ćemo se više okupljati, dogovarati da možemo imati nekakav maraton. Romano, Romano uživa u Splitu, šta radiš na Facebooku, Bože dragi. Romano, mi smo nešto malo zbrljali na početku, objasnit ću ti to u inbox. Krenuli smo u grupu... Smijećeš nam se, nemoj ništa govoriti. Da, nećemo reći. Uglavnom, kasnile smo zbog toga što... Smo bile smotane, ali to ćemo ti reći ovako. Ja sam upoznala, odnosno Hana i ja smo upoznale gospodina Romana Solea i mogu vam reći jedno, puno je simpatičniji uživo. Eto, još je simpatičniji. A Hana još uvijek ne zna šta misli, šali se. Šalim se. Glas mu je ne znam, niste svi čuli, ali glas je čovjeku... Morate čuti, nedjeljom u 15 sati Romano ima svoj live i čućete glas i priča. Ne znam, ja ga zapravo nisam baš slušala kako pjeva, ali glas... Što sam mu ja rekla? Bolje pjeva nego priča, manji se pričanja. Romano, pozdrav, okupaj se za nas, jadnice u Zagrebu. Romano, mislim da je Hana urednik van kontrole i mislim da je moraš naći njenu emisiju jer ovo je teror. Ne moraš, jer ću ti ja biti vrlo, kako se to kaže, neorganizirana. I sad se opet vraćamo mrvicu. Šta smo rekli? Na Tagora. Da nećeš tako. Šta sam učinila? Rekli smo da ga nećemo sjeći. Ne možeš ga miješati sad. Mogu. I sad opet malo Tagora. Jeste li znali, usput budi rečeno, da je gospodin Tagor bio u posjetu Zagrebu? Da, Zagrebu, da je odsjeo u hotelu Esplanada. Gostovao je u glazbenom zavodu 13. i 14. studenoga 1892. Nije nastupao, nego je držao 2 predavanja. Dobro, predavanja. Čume nastupa, ja mislim da mi svi pjesnici nešto kao nastupamo, ne? Ivana Brlić-Mažuranić slala mu je svoje priče iz davnina. Iako po nekim drugim dokazima možemo biti sigurni da je odgovarao, ništa se čini se nije sačuvalo. Što je to bilo među njima, znaju samo oni vjerovatno. Možda je odgovor na to pitanje upravo u ovoj pjesmi. Tagor. Čini mi se da sam te volio u obličima bezbrojnim. U bezbrojnim vremenima, u životu poslije života, u vijeku iza vijekova, zauvijek. Kad god ljetopise stare o ljubavi slušam, njihovu bol prastaru, pripovijest njihovu drevnu o razdvojenosti i o zajedništvu, i dok stalno u prošlost zurim, na kraju ti se pojavljuješ odjeven u svjetlo zvijezde sjevernjače što probija tamu vremena. Ti postaješ slika nečeg što se pamti zauvijek. Ti i ja plutali smo na struji koja s izvora kod srca vremena ljubav jednog prema drugom donosi. Mi igrali smo se uz ljubavnika bezbroj, dijelili istu plašljivu slatkoću susreta, iste tužne suze rastanka. Stara ljubav, ali u obličima što obnavljaju se i obnavljaju vječno. Danas se kod tvojih stopala skupila, u tebi svoj cilj je našla, ljubav svih ljudskih dana i prošlih i zauvijek. Sjećanja svih ljubavi što sobom ljubavlju našom se sjedinjuju. I pjesme svih pjesnika, prošlih
i zauvijek. Šta sad ti aludiraš da su Ivana Brlić-Mažuranić i Tagore bili ljubavnici? Ne, ali nešto mi se čini kod ova pjesma ima veze s onom prvom, pratim, ili kod da sam je čitala već. Nije. Aha, to je to. Izvoliš. Mladen Crnković. Hvala Zlatkica, bog. Ali Zlatka, ako mi nisi poslala pjesmu, bip, vidjet ćemo. Mladen Crnković. Sutra. Gdje su nestali poljupci? Gdje su se sakrili? Da li su ikada uz nas bili ili su se krili? Gdje su nestali dodiri? Tko ih je uzeo? Tko je taj moćnik što je našu bliskost oduzeo? Gdje je nestala ljubav ili je nije niti bilo? Što je od ljubavi veće da sve na neku drugu stranu skreće? Gdje je nestala potreba za seksom? Dijelom naše drage ljubavi, gdje se sakrila strast što smo je u našim srcima čuvali? Gdje je nestala priroda kojom se ne smijemo hodati, koja je to nepoznata stvar koja će nas za život smrti prodati? Gdje je nestala molitva? I zašto je Bog raspet morao biti? Ja znam da uvijek na kraju pobjeđuje ljubav i dobro i neću to ni ovog puta kriti. Tko misli suprotno? Nemojte se zavaravati, jer ovaj puta vaša negativa može vas i života stajati. Sve što sam nabrojao vratit će se jednog jutra i tad će život opet dobiti smisao, ali strpimo se još malo do toga sutra. Bravo. Kakva Renatna pjesma? A, od Renate Bencak. Ajde, izvoli. Izvoli. Ajde. Mladen je poslao i pjesmu, bravo Mladene, usput za pjesmu. Mirjana Habek veče, Nevija veče. Mladen Crnković je poslao pjesmu od Renate Bencak. Na prvi pogled sam se zaljubila u tebe. Na prvi pogled očarao si me svojim govorom, gestama i stavom. Do ovog susreta nisam vjerovala u ljubav, a ti si govorio o njoj i to s pravom. Stajao si pred mnoštvom ljudi, očarao sve prisutne. Do tog trena bila sam u zabludi kako ljubav donosi samo trenutke nesretne. Ali ti si sve sumnje moje odagnao, pričao si o ljubavi kao daru, o sreći i mene na nju nagnao. Zaludile su me tvoje riječi. U tebe sam se zaljubila na prvi pogled. Tvoje oči otkrile su mi istinu. Sada u mom srcu imaš toliko velik ugled i ljubav ima onu poznatu čistinu. Čistinu o kojoj govoriš pred svima. Ja te gledam u oči, te prekrasne oči pune optimizma koje želim promatrati svakog dana, svake noći. Naučio si me što je ljubav i kako ju prepoznati. Ljubav je pogled, u njemu se moramo ogledati. Mogu ja? Ne možeš. Sanja Mančić alias Malena Saki, koja mi je postala jedna od omiljenih pjesnikinja. Žena, pišeš savršeno. Ne kvasi moje oluje. Ne parčaj mi tugu, da je bolje svariš, kad je u komadu lakše natovarim, pa sa njom kroz trnje da sačekam dugu. Nemoj da mi suzom oluje pokvasiš. Ne seckaj mi muke, kao da ih nije, tek ta tuđa ruka lice mi ne mije. I moja bašta cvećem zasađena i moja je briga suzom zaslađena. Ne kradi mi danas, ni ono kasnije, ne sakrivaj sutra od nade ranije, nek se zabole sred svog beznađa, svaka muka uzeta i dalje je krađa. Ja neću da bolim gde se nisam sekla, niti da učutim da sve nisam rekla. Neću da se grejem ako nisam pekla, kako da ne volim gde volim sam rekla. Bravo, Malena.
Ne to, ne to, Saša. Saša Radotić, tuga. Ništa me više sada ne veseli, kada tuga sa mnom kreve dijeli. Miluju me ove puste noći i nadam da ćeš jednom doći. U ovoj tami sve moje pjesme pišem, tijelo mi se znoji i teško dišem. Tuga je beskrajna ovoga ljeta, jer ti si negdje na kraju svijeta. Zamišljam te i grlim nestvarnu, dok truješ moju dušu umornu. Ne želim niti jednu ženu drugu, mada u srcu razapinjem tugu. Tuga me prati, ona je dio mene, u noći, na obali, život mi vene. Igra svoju igru ovaj mjesec ludi, zamišljenom pjesniku on se čudi. Šta idemo, Vuk Stevanović? S kojom? Ne. Ovo. Aha, u Domu kulture. Vuk Stevanović. Znaš ono, kad vidiš neko drago lice i kreneš da ga zagrliš, a on pođe da se rukuje, a onda bi i ti da se rukujete, a on bi da se zagrlite, predstava počinje. S tom pjesmom i u milim duelima. Bravo, Vuče. Predobro. Jako dobro. A to jesmo. Nismo. 22. lipnja. Da, ali nismo. 100% bila mi je otvorena poruka. Znam, sjećala bi se. Ne, bila je zatvorena poruka, ja sam je sad otvorila. Radi ovoga. 100%. Mama je stara, pa se ne sjeća. Ja sam sigurna da smo ovu pjesmu pročitali 22. lipnja. Sve smo očistili inbox. Ali za evo one, čitat ćemo drugu. Vjerojatno smo onda možda i prvu, ali drugu, eto. Rumjana Pupavac. Malena, pročitala sam što mi je stiglo. Da. Mama je pročitala šta je stiglo. Ništa i niko nije tako mekano i nežno, nevjerojatni osjećaj lepote. Ništa i niko ne može da te učini radosnim i do ludila srećnim. Ništa i niko ne može da ti zada tako bolu, kao ljubav koju nosiš u srcu svom. Lana Anastasijević. Boje istine. Svuci me, ogoli moje telo, pa kao umetnik uzmi četkicu u ruku. Neću pomeriti telo, zatvorit ću oči, ne želim da vidim, želim da osjetim istinu u osnovnoj paleti. Jednom po jednom bojom, od bele do crne, reci mi sve što misliš, sve ono što reći ne mogu da opišu. Neka će da zaboli, neka će da prija, a svaka će ostaviti trag na ovom bolnom telu. Kanuće suza, tada lezi pokraj mene, gledaj me u oči i ne reci ništa. Pusti da tela govore umjesto umornih usana naših. Pusti da istinom pobedimo oluje, napravimo novu paletu pastelnih boja naše ljubavi. Daj, molim te, odi na... Aha, dobro. Ne mogu sad. Daj, 1, 2, 3, evo, kratko. Anica Filipović, slike života. Posečeno drvo list nošen vetrom, neodbolovane greške, borba, bol od straha, još samoće, neizrečene reči, neverovanje u čoveka, detinjstvo u borama, ugašena svetlost u očima, život. I druga, kap. Zagrli bol, što na otisak posljednjeg poljupca liči, ali posljednju kap tog istog bola ostavi sebi. Daj, nisam to. Zoran Stamenić, Ves, Vislava, protiv, tako je, Vislava Sizmoborska. Pohvala snova, kaže Vislava. U snu slikam kao Vermeer van Delft. Razgovaram tečno grčki i ne samo sa živima.
Vozim auto koji me sluša. Sposobna sam, pišem velike poeme. Raduje me da se prije smrti stignem uvijek probuditi. Odmah po izbijanju rata okrećem se na bolji bok. A Zoran je odgovara ovako. Vidim te često otkako te nema. Razgovaramo tečno. Sretan sam što si se prije odlaska stigla probuditi. Gledam nebo i čujem te dobro, pjesnikinjo draga, da li me čuješ? Super, to ću moći na zid. 21. lipnja. Da, ali nisam nikad otvarala link. Čitala si 100%. Gdje si? Slaven Pača Grbavac. Povratak. Putovao sam, napuštao je, raznosio svoju nesreću preljubnika, odlazio da se nikad ne vratim, plakao ostavljajući je, a ona me samo zaljubljeno gledala. Zbijao svoje tuge u bunkere autobusa, suzama, pripit, natapao vagon restorane međunarodnih vlakova. Gledao je s visine kroz oblake jedan u letu za nigdje. Poželio nešto reći za crnu kutiju. Naši su rastanci boljeli, naše su razdvojenosti bile vječnosti. Razvaline, sanjevi, ljubav vodio s njom, milovao je, budio se znojan i uzbuđen, vlažan, usamljen. Pismo je pisao, crtao srca, govorio i jezicima svijeta, ništa me razumjela nije, samo me čekala. Obećala je. Vratit ćeš mi se jednom, govorila je. Doći ćeš. Kada mi se zaželiš smokava, kada mi u jesen vino iz očiju poteče, kada zažuti bostan i murve opadnu, a rijeke mi dojkom životom naliju. Doći ćeš, govorila je. I tko je se vratio ne bi? Hercegovino, ljubavi, muko Isu Krstova, patnice, evo me. Da otvori poruku od Malene da vidimo. Sve smo pročitali. Sanjo, očito se tebi nešto prekinulo, ali pjesmu smo pročitali u cijelosti. Da. Ja neću da voli. Sve smo pročitali. Čekaj, ja neću da voli. Sve smo pročitali. Ovo si rekla na da, evo da joj pokaži. Sanja, evo, gle, pokazujemo Hana. Ti. Bože, Hana. Samo sebe si zazna. Sanja, vidiš, ovo je pjesma koju si poslala 2. srpnja. Kolovoza, identična ko što si poslala i sad. I mi smo cijelu pročitala, odnosno mama. Tebi je možda nešto prekinulo. Doslovno ali ja znam cijela. Da je mama cijelu pročitala. 100%. Probaj poslušat ponovo. Mi sad bilo vrijeme opet za... Aha, dobro. Malo kasno. Krasno. Željko Marinčić. Željo, a pošto ja ne otvaram poruke, nisam vidjela da je Željo bio u Zagrebu, ja ću se ozlijediti. I mogli smo se vidjeti i popiti kavu i upoznat se. Željo, oprosti. Željo Marinčić, misli. Kuto moje misli kreću, rodnoj kući i rodnome kraju. Nikada ih napustiti neću, tu je moja duša ko u raju. Kud to moje misli kreću, da prošetam kroz puste sokake, gdje sam prvo osjetio sreću, svoje prve pravio korake. Kud to moje misli kreću, pokošenoj očevoj livadi, toj radosti na svijetu najvećoj, tu ostaše moji mladi dani. Kud to moje misli kreću, kuda li me one sada vode, okućnici i majčinom cvijeću, bašti staroj, kada šljive rode.
Kuto moje misli kreću, vodenici kraj malog potoka, čobanici stadu i drveću, još su čežnje za dva plava oka. Kuto moje misli kreću, rodnoj kući i rodnome kraju, nikada ih napustiti neću, rodnu grudu očevu meraju. Ovo lista. Vidi gore datum. Sanja Strukar Križanac. Piješ li ti noćas? Večer, Luka. Pročitali smo tvoju pjesmu. Piješ li i ti noćas? Ili čekaš da kaplje gorkog pelina s njezih grudi skliznuti na usne? Možda i ti promatraš snježno nebeske svodove, pitajući se da li su ikada munje sjevale i gromovi pucali sa prvim pahuljama. Sinoć jesu. Kao istine i laži kojim previjela rane. Pijana, napuštena. I zemlja je drhtala, pričaju gluhi, slijepi i njemi. Blagoslovljeni što ne znaju, kako boli zvijezda padalica srušena pogledom dželata. Kad je i sudije što presudio bez glasa. U strahu izdaje Adamove jabuke, pred pogledom one što će i dalje šetati krovovima tvojih snova i skliznuti kao ledenica sa tople strehe tvog doma. I pojaviti u neko proljeće, nad laticama ruže kao oblak, koji ćeš promatrati pušeći zadnju cigaretu pred san. Ništa ni Jadranka. Kako ste vi meni, ljudi? 23. travnja, to se Da. Ste dobro? 9. lipnja, to si pročitala. Jesam. Ljeto je vruće, ima nas dosta ovoga malo. Ja mislim da mi je ostala pjesma, da sam Romanu ostala dužna, jer je poslao 2 zadnji puta. Da, Zora nije pročitana. Znači da ja? Da, molim. Čuj mene, da, molim. Zora u zagradi kaže malo starine. Ime prezime? Roman Hrgović. Ostavite svitanja za one koji ne sanjaju. Meni je sasvim dobro u nijansama noći, jer postoji jaka želja i nada, da nikada zora neće doći. Pustite me svi vi koji niste u stanju da shvatite da noći su moje posljednji udisaji. Udisaj između kojih gutam snove o tebi, meni i svemu onome što je moglo da bude, ali nije. Moj svijet crno-sivim filmovima ispunjen, vrti se posljednja rola nostalgije na platnu života kojeg si razderala riječima koje pakao rađa. U meni više niti jednom zorom ne vraća se nada, a u noćima gustim od ludila slikam želje poput slijepca što tumara labirintom očaja. Ostavite me u noćnoj kolijevci moga bola i iluzije nekog drugog života. Svitanja poklanjam onima koji u sjaju vide bljesak sreće. Ostavite me svi vi kao što me tako lako ostavila ona. Ne gasite mi moje krvavo crne noći, jer ja čekam, možda će jedne noći ona ipak u posjetu doći. Ovo ništa. Hana, ajdemo u moju torbu pokrenuti. Čekaj. Ovo ništa. Evo te vam ti ovo čitaš. Ovu knjigu. Olivera Feratović. Pomislih, bit ću poput Feniksa. Izdržat ću sve, krhka i lomljiva poput stakla. Ovako nežna, ali i jaka. Vinuću se negde gde ću ti biti dovoljno blizu. Osjetim kako me jeza prožima i brzim koracima idem ka svom snu. Upijajući nešto što je deo mog postojanja, izgubi se u tom i otplovim ka svome suncu, tražići zagrljaj koji mi nedostaje, koji mi razbudi snove,
i zatreperi mi u srcu. Od tog zagrljaja duša bi da bune ono što je čini takvom. Duša bi da bude kap ljubavi koja se spaja u srcima onih koji je načine i čuvaju njeno svevremeno postojanje. Jesmo, Marija. Jesmo, Marija, i možeš poslije pogledati iz početka. Mislim da je negdje prva, druga, nisam sigurna. To ćeš ti. Aha, nećeš sad. Lela Zjajo, lutajuća balada. Koliko li je danas sretnih lica prošlo pored mene, toliko nadanja i u mom srcu, koliko sakrivenih namjera, toliko sreće i na mom licu. Neću da budim duhove dobre, neka ih, nek spavaju, ni loši nisu uvijek loši ako se ne diraju. I ljubav dođe, raširi krila, pomuti razum da ne znaš gdje si, a onda opet sve svojim tokom prođe i opet budeš gdje bio jesi. Tako i treba. Život se živi, niko nikog i ne treba da krivi. Svi tražimo šta srcu je slađe, pružimo ruke bliskome srcu, ako se na dohvat ruke nađe. Ili se vrati s novima starim, proživi život na jednoj strani, pomisli samo na prošle dane, kakvo je sunce kad zorom svane. Ne kruni sudbu što ponekad boli, svaka se bol, a vremenom preboli. I još ćemo sad prije nego što mama preuzme. Onda Čuta Gora. Albin Horvatiček. Lastavice su slične nebu, sve je odjeveno vremenom kao vlaga. Pruža nam se samo voda kao talasni tok, ocean se pravi i maše nam zdravlje, a leža je ruševan. Mi smo igračka zaplakanog djeteta i žalosna sjena pepela. Ponosan oblik, slabašna je izlaznost bolesnika odsutnog. Ja takav u lancima volim tu djevojku i sanjam o njoj. Ona je ključ moje zore. Što li će biti ako ona odustane? Oštri oblik vježbat će se na cvijetu i na sablašnom platnu na kojem sam je danima slikao. Evo sad ću ti da tu otvori da ne moraš stalno ići sim tam. Koju? Nemam pojma, još imam dvije. Ovo moram prevoditi. Ne, čekaj. Dobro, hoću, ostavi. Evo može što je ljubav. Evo imaš ovo. Ne. Ajde i tu bi ja htjela. Naš večerašnji glavni gost. Tagore. Molitva. Tamo gdje je misao bez straha i glava se drži uspravno. Gdje je znanje besplatno, gdje svijet još nije polomljen u komade, tjesnim, poznatim zidovima. Tamo gdje riječi izlaze iz dubine istine, gdje neumorna težnja pruža svoje ruke prema savršenstvu, gdje bistra struja razuma još nije izgubila put. U turobnoj pustinji, mrtvih navika, tamo gdje je vođen tvojom rukom, uvijek rastuću misao i akciju, u tom slobodnom raju, moj oče, probudi moju zemlju. Julijana Plenića. Više te ne volim. Više te ne volim, ali sjećanja te vole. Sjećanja se vole vraćati u uspomene, tako nježne, tako mile, tako neponovljive. Vole se zavlačiti u neke naše zakutke i 1000 puta ponovno obilaziti naša mjesta. Vole sjećanja koračati našim stazama, slušati našu rijeku, razgovarati s našim galebom. Više te ne volim. Ali sjećanja te vole trajno, te vole pronalaze te u najčudnijim mjestima, skrivenog u šaptu nekog drveta ili u mirisu nesice s okusom vanilije. Prepoznaju te u liku nekog književnog junaka i smjelo te stavljaju u večernji stih. Kad te nose kao tajnu u džepu kroz dan, više te ne volim. Vole te samo moja sjećanja i neke tople misli dok tonem u san. Kaže... Sad mi to daš.
Vrati mi lepezu. Kopaš jedna. Ne vezi. Anto Ivešić. Jedna nova koji snova. Novac, uspjeh i ljubav. Mlada je žena u ljeto vruće, u svom vrtu tu ispred kuće s ljubavlju čistom i puno volje špricala ruže da mirišu bolje. Tu iza duda, baš ni otkuda, na putu kojim selom krivuda, staraca troje iz teška hlada gledaše što to zaljeva mlada. Konačno starce i žena spazi, da mirno stoje na malanoj stazi. Pomisli da su stari i bjedni, možda su gladni ili su žedni. Upita starce, žele li ući, muž mi je doma s čerom u kući. Toplu ću kavu sama napravit, a bit će nešto i pod zub stavit. Mi smo ti vrlo rizična grupa. Nije korona. I jako rijetko idemo skupa. Posebno kad se radi o kući, sama odluči koji će ući. Prvi će ja sam novac i blago, kod koga dođem, a svima je drago. Drugi će ja sam uspjeh i snova, treći je ljubav, čista i nova. Upitaj svoje, ništa ne laži, tko im je od nas troje najdraži. Pa kad odluče tvoji u kući, jedan će od nas sa tobom ući. Čovjek joj reče, sve je u novcu, ko dobar komad mesa u loncu, zato me slušaj, reću ti pravo, samo bi njega u kuću zvao. Žena će, vidiš, da smo u bijedi, uspjeh je ono što danas vrijedi. Spremit ću meso i juhu vruću i dovest uspjeh u našu kuću. Na toj sobe lupiše vrata, niti imam sestru, ni imam brata, a vi ste stari, spremni za neba, ljubav je ono što nam treba. Izađe žena vesela lica, pogledom pređe tri stara strica, ne želim uspjeh nit blago tuđe, spremni smo, eto, ljubav nek uđe. Jedan je reče, nisi ti glupa, samo uz ljubav idemo skupa. Godina ima da nismo sjeli, za istim stolom pili i jeli. Ovu mi priču pričala baka, a ja se strašno plašio mraka. Ljubav što dobi od bake Mare, veće su blago nego sve pare. Ma bravo, jako dobro. Prekrasno. Idemo dalje, Konzum ti je poslao nekakvu pjesmu da pročitamo večeras. Konzum je poslao pjesmu, da. Milen Šelmić. Ja se nadam... Teško Hoćemo kao zajedno. verovanje. Ajde. Voleo sam i verovao sam. Voleo sam uvek do kraja. Bespogovorno i bezgranično, do kosti i do krvi, do posljednjeg daha. Verovao sam uporno, možda i suludo, u neke stvari, u neke ljude, u neke reči, u neke osjećaje, uvek u osjećaje. Voleo sam one male mrdavice koje su znale da lamperiju pretvore u intarziju. Verovao sam u Boga Krona, nikako u Boga Hronosa. I to mi se na kraju osvetilo. Neko je jednom rekao da bogovi nemaju miljenike. Tek sad pojmim koliko je to tačno. Celog života sam davao sve, na kraju vidim da sam sve dao, podelio sam život, ne tražeći uzdarje. Nije mi ostalo ništa, osim neminovnog sunovrata. I sada, kad je na vidiku kraju, tom mom sunovratu, letu u ništa, shvatam da je to, taj sunovrat, jedino što imam, da je to jedino što je samo moje i da to tako treba i da je to tako moralo, ne zbog predodređenosti u koju ne verujem. Niti zbog sudbine koju ne volim, kao ni ona mene u ostalom, ne. Nego samo zbog ljubavi i verovanja, samo zbog upornog verovanja i beskrajne ljubavi. Samo zbog moje crne duše koju upravo sada neumitno gase ljubav i verovanje. Bravo Milane. I jedan je Milan Šelmić. Apsolutno, da. Ovaj poziv, to ništa, jedna čutica. To ništa. Da.
Tu smo jednu pročitali, prvu, nismo drugu. Zauvijek s tobom, Evica Kraljić. Ronim, ali ne suze. Ronim, ali ne bol. Ronim, ali ne pakost. Ronim, ali ne sebičnost. Ronim zaglavljena između traženja tebe i sebe. Jučerašnji oblak sreće sakrile su kiše natopljena plačem. Neba, zaustavljam tvoje ruke na licu noći. Neka padne kopre na praznine i otvori se svijet čarobnih ptica u nama. Ronim, zauvijek s tobom. Izvoliš? Zdravka Marić. Ljeto. Morem bijela lađa plovi, iznad mora galebovi ljeto, u pličaku često gužva bude, privuklo je more ljude. Odasvud glasovi sad stižu, ručnici se samo nižu, da li lijevo ili desno, posvud već je malo tjesno. Ljeto u punoj snazi sad su plaže. Osvježenje svi potraže u tom moru bistrom slanom što privlači već zorom ranom. I kasnije, već sa noći, netko se u moru moči. Zrikavci se čuju glasno da je ljeto, znaju jasno, pa kroz žbunje pjesma teče, iznova svako veče. Samo Hanice, to sam počitala, to je bilo veče prije nego smo išli na more, ja sam imala live. Pa dobro jutro, mamica! Da. I ovo si pročitala. Jesam. Odi mi još Nata Gora. Odnosno ne, daj mi nađi tu ovdje. Di mi je Ljubodrag? Otvori mi njegov profil, prosim. Izvoli. Što mi ljuti ova cura. Ljudi, je li vama i kod vas vruće? Hana, jesi primijetila da oni ne žele pričat s nama? Pa ko bi pričao s njima 10 ljudi? Kako ja mogu? Šta bi ti? Jao, šta me ljuti? Niko mi neće odgovoriti. Ljudi, je li vam vruće? Pang! Vi ste se skuhali. Ko jaja na oko? Da joj objasnim sad dok ima 22 da se to peče. Ne, a? Lijepo sam to rekla. S kim bi pričala? Samo I da ti nije dovoljno duga? Ne. Zlatkica. Sad ću ja i na tvoj profil krast. Ovo što čujete, moj muž se dere... Očito je pas pojeo kuruzu. Da, možda nam je pas pojeo kukuru. Sad ćemo saznat. Hana, daj molim te ovoga... Smanji. Evo, tražim samo jednu pjesmu. Ispričavam se, ali to mi nije za zamjeriti, jer je meni... Meni sve sramota ovoga stalno isticati ko je meni jako, jako drag pjesnik, ali to je nešto što je povezano s mojim počecima poetskim, pa onda ja to tako i gledam, a jedan od njih je svakako Ljubodrag Stojanović koji mi je rekao da je njegov profil... Eva, što je blokirano? Eva, što je blokirano? Ljubodrag mi je rekao da na njegov profil mogu u bilo kojem trenutku, bilo kad uzeti bilo što. Pa eto, ja sam ga poslušala. Pripovesti. Ja sam mu pričao o ženi mojih snova, ali snovi ne postoje, bunio se. Zatim je pričao o sebi. Reče da je bio u vojsci, reče da je ubio. Reče da je plakao posle svoje smrti. Reče da noću gradovi najlepše gore. Ali ne poput njenog srca, ali ne poput njenog tela. Tako je rekao. Zatim je zaspao. Avgust je širio lokne iznad gradića u kotlini. Naš je gost ptica selica, seli nas u nepoznate zavičaje. Ostavlja nam grobove na leđima, ostavlja nam prašinu da njome brišemo oči. Ja sam mu hteo reći, o da, snovi postoje. Sinoć sam sanjao kako mi priča, kako priča postaje pesma, kako pesma postaje život, kako život postaje smrt, kako se u smrti iznova rađam, kao slovo,
kao reč, kao stih o davno ostavljenom jugu, o jednom jugu sa malenim grudima i na njima kosu kojom me pokriva da me senke ne ukradu. Ja sam hteo to reći i nikada Marsu nisam ljubio stope. Moje su puške od trske i kala. One pucaju same u sebe kao glineni golubovi sa nagonom lovca. Ologošeni slutnjom o smrti boja. Njeni prsti postahu kistići u ruci rubljova. I dečak porodi crkveno zvono. Jednom za žive, 100 put za mrtve. A ona prošapta: volim Tarkovskog. I kosnom perom obrisa usne, kao pramen mleka deci posle sise. Pozdrav Marija, Eva, ne razumijem što vam je blokirano. Ali normalno nama komentari. Marija Kovačiček, evo, ja ću zalijepiti u komentare kada završimo ovaj link od svog profila. Meni u inbox pošaljete pjesmu, ja sam Laura Klapka, ovo pored mene je Hana Klapka, ona je moj kćer. Moj kćer je ona i ovo što vi slušate zove se Magija riječi. U Magiju riječi su dobrodošli svi. To je poanta, ja bih htjela da se nama priključe ljudi koji gledaju i koji još možda nikad nisu dali da se čita njihova poezija. Sad ćemo se opet malo vratiti. Ja, Eva, vidim sve komentare. Ali baš sve. Tako da Marija Kovačiček, ja ću zalijepiti link od svog profila kasnije. Ispod ovog live-a ću zalijepiti link od svog profila, pa kliknite na njega. Ne morate mi poslati ni zahtjev, možete mi samo poslati pjesmu. Iduću nedjelju je sigurno čitamo. Kaže Tagor, sad ću opet malo pojačati glazbu. Hajde malo hladi. Dopusti da tvoja ljubav odjekuje mojim glasom i spusti se na moju šutnju. Dopusti joj neka uđe preko mog srca u sve moje pokrete. Zablistaj. Zablistaj svojom ljubavlju kao zvijezda u tami mog srca i učini da zarudi moje buđenje. Učini da izgori u vatri mojih želja i poteče u sve snage moje ljubavi. Dopusti da ponesem tvoju ljubav u svoj život, kao što harfa nosi svoju melodiju, i dopusti da ti je vratim na kraju zajedno s mojim životom. Ovo što je sad bilo, ova prekrasna scenografija vjetra u mojoj kosi, bila je moja kćer koja je mlatila. Javit ću naknadno Romanu da pogleda kraj i da nas pohvali za scenografiju i za trud sa statistima. Koji nisu plaćeni, by the way. Ni nećeš biti plaćena. I ajmo sad predstavljanje ovog i to je to. To je to, sad ćeš skoro sat vremena, kao što sam rekla. Ljudi, u mojim je rukama. Ne tako, malo približiš. U mojim je rukama, vi koji ste bili s nama od 23. i uključivali se kasnije sa Hanom i sa mnom, znate šta je ovo. Znate da je ovo, pa neću reći zapravo da ovo je srce svih pjesnika. Ovo je čudo. Ja još uvijek ne vjerujem šta smo postigli. Još uvijek gledam malo sa dozom podozrivosti na ovu zbirku. Pa što je normalno. I ne mogu vjerovati da je tu. I onako sam je jučer primila u ruke i osjećam se užasno moćno i snažno. Hana, da mi nađi Zlatko obeća. Dobro, Zlatka ljubavi ističe nam vrijeme, pa ćemo, molim te, pošalji mi pjesmu, inbox ovako mi je. Ne pošaljem ti lijepo pjesmicu, koji je uvijek. Pošaljite pjesme, nemojte da natežem sat vremena bez veze. Uglavnom pjesma je ovdje, zbirka Poezija u doba korone je tu. Na početku knjige kaže Ivan Španjić, no comment. No comment, baš kao što onaj naš zemljak reče, što reći i kome reći i kako. Naravna sila ludi svijet nam siječe napola. Nikomu sad nije lako, ni bogatašu, ni siromahu, ni zdravu, a naročito ranjenom. Smrt kosi baš sve pred sobom u mahu i ne pita kako li je pačenom.
Ne pita ni odakle je, ni tko je, želi li živjeti ili ne želi. Niti pita kožu koje je boje, njoj slađe kad plijen se ne veseli. Život krut. A ni ovo nije sonet, ovo je njezin moment, no comment. Da, nevjerovatno je zapravo da smo od običnog druženja, čistog onog da nam večeri prođu brže, došli do toga, ja se ježim. Ja zapravo tek sad postajem stvarno svjesna koliko smo veliku stvar svi mi skupa učinili, jer meni nikako nije... Jesam, Eva, jesam, Zlato, čekaj. Možda Eva i nisam, ne bi me ništa iznenadilo, toliko je... Jesam, Eva, od drugog jesam si prokomentirala da to je bila godišnjica moga braka. Hana. Molim. Moja greška. Ja sam samo vidjela da je Eva napisala da nas ne može naći. Da, nisam bila definitivno svjesna da će se dogoditi to da od naših druženja dođe do zbirke. Eto, evo Eva kreće. Ja se ispričavam. Eva je poslala 2.8. Da, to što se dogodilo, 2.8. smo trebali imati live, ali ja sam zaboravila. Da je meni i suprugu godišnjica braka. Onda sam ja rekla da mora otkazati. Onda me Hana me podsjetila i da, nije bilo zgodno da, moj suprug ide proslaviti sam našu godišnjicu braka. Tako da samo zbog toga nismo imali live. Evo, nije da su muževi uvijek krivi. Evo, ispričavam se, Eva, tvoja pjesma. Sekula je, Vernesa, vjeruj mi, da nisam negdje zablokirala sve svoje emocije, vjerovatno bi ja plakala. Ja još uvijek nisam svjesna moći poezije. Očito. Ali snage riječi jesam. Znači, Eva Pilipović poslala je pjesmu od našeg Sekule, kojem je 14. srpnja bio datum njegove smrti i na taj datum je upravo taj dan, ako sam dobro shvatila, zapisao riječi ovakve. Prije 24 godine otišao, gledajte kako stihovi još traju. Svaka čast Sekula. Večera za tebe volim, zvijezdo moja daleka, otrgnuta iz našeg sna. Vidim te sjaš obasjena srebrnim sjajem. Izrenjaš iz mjesečevog srebra moj srebrni vitez. Namigneš, osmijeh daruješ kao da šapčeš, ne brini. Ljubav ti šalje ovim zvijezdama, nebom i beskrajem. I sve zvijezde sjaje okom tvojim čistim, djetinje iskrenim i dubokim. Zatreperi lahor u moje kosi. To moj dragi nježnost kao onog davnog maja putujući sa žumberka meni nosi. Mrsije uvojke, cvijećem kitio, oboženi slutili nismo da će jedan ten sreće biti za cijeli život. To tvoje u mojoj kosi cvijeće. I sad pruža ruke vjetru, Sekulića, kao onog maja, pa makar prošlo 1000 stoljeća, tu si. Živiš u svakom dahu. Vidim te u svemu, svakoj misli, nježnu i plahu. Ljubim svaku oluju, sve dane u vjetru, sve kapi kiše, ko suze za tobom, ko biser što kanu i svu tugu i bol briše. Ljubim žubor potoka koji nepovrat teče i znam da će svaku ranu što peče ublažit do morskog utorka. Ljubim sva julska sunca, mirisno cvijeće naših susreta, smrću prekinuta, pa te ostah žedna. Ali i znam da vrijeme curi, ne želim da stane. Još malo svanuće dani tebi ću doći i ni suza da kanu,
da ću s tvog izvora napit se rajske vode žedna, zagrljaj tvoj, zagrljaj ogroman, ko neba svod, odvešće i mene tebi u beskraj. Joj, ja sam tek sad shvatila da ovo Eva napisala Sekuli. To je predivno. Baš je jako lijepo. Bravo, Eva. Prekrasan kraj večeri, zapravo, da, baš onako. divan kraj. Hvala vam. Šaljite pjesme, nemojte se sramiti, pa barem među nama nema srama. Slušamo se definitivno iduću nedjelju. Ja sam još nešto pametno htjela reći, ali to uvijek tako biva, kasnije ću se sjetiti. Sasvim je u redu da si zaboravila. A falili ste mi, pa sam se ja htjela još kao malo druškat s vama. Mi zapravo to smijemo, da smo morali kao reći ono. Ne, stvarno je lijepa knjiga, ljudi. Znate kak je lijepa? I onak, super mi je kod knjiga što... Ti znaš da je korona? Mirišu. Moje dijete je upravo napravilo između nas distancu, jer je rekla da ti znaš da je korona. Znate kaj? Mala je muljatorica. Ostanite doma. Nisi to rekla! Da, ne, jesam. ostanite doma, ljudi, idite radi, bogati, ko će živjeti? Ostanite doma! Evo, očito smo mi svašta nešto probrljale, pa vas molim. Put. Sve mi lijepo pošaljite, tako da sad i bilo se svega i svačega izdešavalo i u našim životima, i na Facebooku, i u inboxu, i tako dalje. Pa mi sad krećemo s ozbiljnom ovom šemom. I Svašta znači se dešava nedjeljom od 8 do 9. Magija riječi na online live TV u Croatia. Iduću nedjelju, upravo je moja odluka, ali bit će po Haninom, nećemo razbacivati pjesme pjesnika kojeg ćemo predstavljati. Ja sam, sad vidjet ćemo, nekad će biti na početku, nekad na kraju, nekad u sredini. Uglavnom, ono što sam upravo odlučila, iduću nedjelju družimo se s Arsenom Dedićem. Ja ga jako volim. Eto. Baš vas mogu maltretirati sa svojom ljubavlju. I, znači... Šaljite pjesme. Nedjeljom, sat vremena i... Šaljite pjesme i ljubimo vas. Pozdrav. Laka vam noć. Noć.